očito je da vlada, odnosno politika maksimalno koristi jednu, ja bih rekao, zakonsku prazninu u kojoj vlada nema rok za raspisati izbore, ali kad jedanput raspusti gradsko vijeće, onda počinju teći rokovi. Mislim, o tome ćemo kasnije nešto više reći. Ja bih samo sve vas podsjetio i naše sugrađane da grad Varaždin nema proračun. Znači, od nove godine mi smo, radimo na takozvanom hladnom pogonu sa nužnim rashodima. Do toga je došlo zato što, ja bih rekao, prije svega neodgovorni pojedinci, vijećnici nisu podržali prijedlog proračuna koji je podržao gradonačelnik i sada smo došli u situaciju da nažalost još ne znamo datum izbora i da je to sve se dovodi jednostavno u jednu tešku situaciju grad Varaždin, koji naravno se vrti oko konačnog rješenja baliranog otpada i svega onoga što on nosi konačno, znači da se ovaj grad oslobodi tih te prošlosti, te crne prošlosti koju nas je doveo bivši gradonačelnik Ivan Čehok. Ono što je još važno za napomenuti je da smo mi evo prije dva dana imali gradski odbor SDP-a na kojem smo donijeli odluke vezano za ove izbore, a to je nekoliko odluka. Prije svega da gradska organizacija SDP-a izlazi samostalno na ove izbore, znači ne idemo u nikakve predizborne koalicije, dogovore, razgovore, osim sa, naravno, sa našim sugrađanima. Znači oni su naša koalicija, bili su nam to i na lokalnim izborima 2021. kada smo isto odlučili krenuti sami. Gradonačelnik Neven Bosilj i ja kao njegov zamjenik smo direktno izabrani tim izborima. Izabrano je gradsko vijeće koje je imalo sastav takav kako je imalo, bilo je gledalo vremena tih izbora. Sada, godinu i pol dana kasnije, mi smo kroz svoj rad se pokazali i mislim dokazali da možemo i to vrlo kvalitetno, odgovorno, savjesno i pošteno voditi ovaj grad i da iz tog razloga, s obzirom da smo ispunili i nekakve očekivanja koje su naši građani postavili pred nas, odlučili smo da idemo samostalno da testiramo na neki način i ovo povjerenje koje su nam oni dali 2021. Ono što je još važno napomenuti je i što je najlogičnije da listu za gradsko vijeće nosi naš gradonačelnik, doktor znanosti Neven Bosilj, a lista će biti više manje, znači stranačka, uz eventualno, ako u nekim pregovorima dogovorimo nekakve nezavisne vijećnike ili nekakve pojedince, o tome ćemo naravno kada bude došlo vrijeme vas obavijestiti. Evo, to je ono za početak, a ja bih sad dao našem gradonačelniku riječ da se ono svrne na sve ovo što se događa trenutno u Varaždinu. Evo, ne izvolim. Hvala. Evo, ja ću samo ponoviti ono što sam jučer rekao. Mi smo još 4. siječnja na zahtjev županije predali sve dokumente o nedonošenju proračuna. Dakle, sve to putuje do Ministarstva uprave očito duže vrijeme i nekome je stalo da grad Varaždin bude što duže bez proračuna i u opstrukciji. Mi u ovom trenutku, dakle, čim se donese proračun, grad će krenuti dalje punim plućima, zato jer na računu danas, koliko sam pogledao, imamo više od 5 miliona eura. Dakle, grad Varaždin je likvidan, grad Varaždin bi mogao provoditi projekte, plaćati sve što treba, ali, nažalost, nemamo proračun. Osvrnuo bi se na to kako je zapravo došlo do toga. I reći ću da smo mi razgovarali prije donošenja proračuna sa određenim političkim subjektima i vidjelo se da postoji čak i od strane HDZ-a dobra volja da se proračun podrži. Nažalost, tada se umiješao županijski HDZ i sama smjena jednog vijećnika, odnosno aktiviranje mandata Alena Runca i micanje možda jednog od najagilnijih vijećnika u gradskom vijeću Damira Laljeka, bila je jasni signal da HDZ, županijski HDZ, odnosno župan, ima određene ucjene ili nazovimo to kako god želite od strane svog koalicijskog partnera na županijskoj razini, Ivana Čehoka, i odlučili su zajednički rušiti taj proračun. Mi smo, nakon što je proračun pao 30.11. održali tri međustranička vijeća, jedno je bilo čak prenošeno i televizijski, čisto da se vidi, i dali smo otvoreni poziv, ako će biti 11 ruku, da mi možemo sazvati ponovo gradsko vijeće. Budući da smo vidjeli da se složila čvrsta 11-orka, dakle nezavisna lista Ivana Čehoka, HDZ i sestra i brat Petrić,
od 11 ruku koji su bili protiv toga. Vijeće se nije ni sazivalo jer nismo se željeli dovesti u situaciju kakvu danas ima Zadar. Dakle, gradski vijećnici imaju jake alate u rukama, a to su amandmani. I oni mogu, ono što su napravili u Zadru, prekrojiti cijeli proračun na način da je gotovo neprovediv. I onda bismo imali jednogodišnju blokadu rada. Tako da, budući da nismo imali 11 ruku za proračun, nije sazvano. Prijašnjih svih godina, ja sam sad pregledao ono za 10 godina, nikad se nije dogodilo da vlada nije donijela odluku o raspuštanju gradskih vijeća u siječnju. Nikad to nije prešlo u veljaču, dakle očito se ovdje se igraju nekakve čudne igre. Mi smo, kao što sam rekao, ja sam anticipirao što će se sve događati, tako da smo u 12. mjesecu krenuli i počeli radove koji se po zakonu o proračunu mogu dalje nastaviti, od uređenja vijećnice i Havdelićev trg će biti gotov, ulice Vatroslava Lisinskog. Mi radimo i dalje normalno i ovim putem apeliramo i na HDZ koji očito ima te poluge državne vlasti da ne dozvoli da građani Varaždina budu predugo taoci nekakvih njihovih igrica. Izađimo na izbore. Ja vjerujem da će novo gradsko vijeće pokazati jednu stabilnost i odgovornost i da će podržati budući razvoj grada Varaždina. Evo, toliko od mene. Ako imate kakvih pitanja, stojimo vam tu na raspolaganju. Možete nam pojasniti oko plaća. Sindikat predškolskog odgoja najavio u svom priopćenju čak i moguće sindikalne akcije. Da li su moguće štrajkovi, da li imate signale nekakve iz drugih gradskih ustanova? I drugo pitanje, gradskim službenicima su biti smanjene plaće jer im je ukinuto ovih 3%, a 6% povećanja nije još zaživjelo. I navodno su neki dobili nagrade na kraju godine. Dakle, grad Varaždin ima transparentni Varaždin na kojemu, za razliku od prijašnje vlasti, se apsolutno sve može vidjeti. O brigama za odgojiteljice u vrtiću i vatrogasce i ostalo je dovoljno to reći da je jedino gradska uprava imala dodatak 3%. Nitko od ostalih 550 službenika i radnika u javnim ustanovama nije imao taj dodatak. A nagrade su se dijelile netransparentno, za što imamo nalaz državne revizije i zbog toga sam ja i ukinuo taj pravilnik. Godišnje se dijelilo na te nagrade oko 500.000 kuna. Neki su dobili čak 2019. 58.000 kuna isplatu, neki 55.000 kuna isplatu i to većinom 2019. samo pročelnici. Ja sam protiv uranilovke u gradu i budući da svi koji imaju radno mjesto savjetnik dobivaju koliko god radio ili ne radio, dobivaš istu plaću. Mi smo preraspodijelili oko 200.000 kuna za nagrade po jasno mjerljivim kriterijima gdje je nagrađeno oko trećina zaposlenika grada koji su najbolje obavljali svoj posao. Ja mogu reći koji su to zaposlenici koji su dobili, ono na pamet znam koji su bili najefikasniji prošle godine, znači najveće nagrade, to su vam nagrade od nekakvih od 5.000 do 7.000 kuna, su dobili Carmen Mejić, Anica Mušanović, Bojan Lukman, Andreana Šantek, Melanija Car. Tako da, sve vam je jasno i transparentno. Samo bih još želio reći da mi imamo prošle godine u sredstvima za plaće zaposlenika je bilo predviđeno, ja mislim, 22,7 miliona kuna, a 23,7, a potrošeno je 22,2, zato jer veliku količinu zaposlenika smo i po projektima i svi ovi interregovi, ostalo, mi imamo ljude koji su nam na 50% plaće u gradu i drugdje, mi imamo uštedu na plaćama veću od 1,5 milijuna kuna. I zato ono što se prije radilo je bilo apsolutno netransparentno. Vi će, odite na transparentni Varaždin i vidjet ćete koji zaposlenici su dobili nagrade. Nisu ni svi pročelnici dobili nagrade, zato jer sam odlučio da neki neće dobiti nagrade, a nijedan od, zapravo je Danijela i Anica su među 10 najbolje rangiranih. Tako da to je prvi dio priče. Drugi dio priče se odnosi na
ovo vaše pitanje oko svih javnih ustanova. Nažalost, Zakon o proračunu je apsolutno jasan i meni je izuzetno žao što se to događa i zato još jednom pozivam vladu i sve da što prije održimo izbore, jer ne možemo isplatiti ono što je dogovoreno prema kolektivnom ugovoru, jer svi kolektivni ugovori morao sam na taj način temeljem odvjetničkih preporuka potpisati da po donošenju proračuna vrijede ta povećanja. Dakle, 6% svima, ne ovih 3% koji su imali samo zaposlenici gradske uprave, što je bilo apsolutno nepravedno. I 6% dodatno su digli u dječjim vrtićima Varaždinu, oni 65 eura. Ja se nadam da ćemo imati što prije izbore i da ćemo od ožujka krenuti. Bez obzira da li neko želi još štrajkati, ne želi još štrajkati, ne postoji osoba, dakle ni gradonačelnik, niti je povjerenik za poslove gradskog vijeća koji će doći, nemaju ovlasti za vrijeme financiranja nužnih troškova i rashoda, bilo šta raditi po tom pitanju. Samo kao pojašnjenje, znači ove nagrade su bile u proračunu 2022. rezervirana sredstva, to isto kao što smo sad i račune neke plaćali još za 2022. Znači nema ni govora da bi mi sad iz nužnih prihoda isplatili ove nagrade, to bi bilo apsolutno neprimjereno. Evo, čisto da je to raščistimo. Tako da ne bi je, bilo i ušteda na kompletnim iznosima plaće za zaposlenike u samom gradu je 1,5 milijuna kuna prošle godine. Ja sam ukinuo pomoćnike pročelnika, to znate, imamo samo 5 pročelnika i 5 zamjenika pročelnika, smanjili smo im koeficijente, tako da u tom segmentu možete u ostalom sve vidjeti na transparentnim Varaždinu. Ne postoji ni jedan grad u Hrvatskoj koji sve javne ustanove plaće svih 550 ljudi u sustavu grada svaki mjesec transparentno objavlja. Možete li nešto više reći o anketi koju je SDP proveo u Varaždinu, predizbornu anketu? Možda kakvi su rezultati bili ili bar komentari, kakvi su rezultati odnosno vaše očekivanje? Pa prije svega, evo, mi smo proveli anketu koja je, isto kao što su neki insinuirali, da je išla iz gradskih novaca, što apsolutno nije točno, i, jer mi nismo oni, evo, to bi ja tako rekao, znači plaćena je iz središnjice, jer nas je zanimalo na koji način naši, mislim, iako znamo da naši građani podržavaju ovo što mi radimo, htjeli smo se uvjeriti u nekakve stvari i da, anketa je dobra, ali nema smisla politizirati sad anketu, jer jednostavno sad vidimo da i rade, mislim, drugi vidimo da dolaze našim sugrađanima i SMS-ovi s pitanjima. Naravno da je to politika, naravno da se praktično, ja bih rekao, jedna destruktivna politika umiješala u principu u život grada koji je praktično, evo, od kad smo mi tu dva puta je proglašen najboljim gradom za život u Republici Hrvatskoj, gdje smo mi, ako se sjećate, taj naš predizborni program, kada smo ga i ponudili kao odgovor za Varaždin, praktično smo veliki dio programa već u dobroj mjeri i odradili i to se vrlo lako može provjeriti. Pokrenuli sve ove stvari oko podvožnjaka, pazite, znači riješili smo nekakve, evo, Varaždinsku kuću je gradonačelnik jučer spomenuo, ali da nastavimo na ovo pitanje, znači da, rezultati su dobri i očekivani i mi očekujemo vrlo dobar uspjeh na ovim izvanrednim izborima, jer jednostavno ljudi su shvatili da mi nismo ovdje da sebi uzmemo, nego da se vodimo javnim dobrom, da vodimo brigu o interesu grada i građana grada Varaždina. I niti Neve, niti ja, kad i odemo iz te politike, danas, sutra, prekstra, za 5 ili 10 godina, želimo biti tu kao građani grada Varaždina, mirno sjediti i piti i pričati i razgovarati, ponosni da smo za ovaj grad napravili ono što smo trebali napraviti, ono što nisu sve ove generacije političara, takozvanih političara koji su gledali kako staviti sebi u džep, a ne riješiti, recimo, balirani otpad, podvožnjak o kojemu se govori 50 godina, mi smo praktički pred dobivanjem lokacijske dozvole za podvožnjak i praktično nakon toga ide projektiranje gdje se treba nakon toga da samo odrediti financiranje, riješeni su svi praktično uvjeti sa HŽ-om i nema nikakvih prepreka. To je način na koji mi radimo, podzemni spremnici će ići po cijelom gradu, vidjeli ste kako to funkcionira, pardon, ne funkcionira u gradu Zagrebu, mi smo išli drugim putem, nismo htjeli brza rješenja, nego smo htjeli održiva rješenja. Evo, polupodzemni spremnici kod svih stambenih zgrada trebali bi biti ove godine, možda će sad radi ovog opet proračuna malo to sve kasniti, ali tu smo, radimo, naš mandat traje 4 godine, nismo došli da u godinu dana riješimo čuda, da napravimo čudo, ali smo napravili jako puno ovih godinu i pol
pol dana i očekujemo upravo tako kao što je govori ta naša anketa da nam sugrađani daju povjerenje da ovaj mandat napravimo do kraja, da gradonačelnik može donositi odluke sa stabilnim gradskim vijećem, sa ljudima koji žele dobro ovom gradu, a ne loše. I zato još jedan put pozivam župana koji očito vodi kampanju protiv grada Varaždina, a to ne želimo. Znači, mi smo njega pozvali da surađujemo, želimo dobre odnose sa županijom, ali ovo ide u kontrasmjeru. Znači, i nek se ne skriva onda iza predsjednika gradske organizacije kojega ovako ne vidimo da sudjeluje uopće u kampanji i nek onda preuzme odgovornost, pa nek onda on nosi listu ako misli da on ima pravo nama govoriti točno što da radimo. Znači, pozvali smo njega, želimo i dalje dobru suradnju sa HDZ-om, sa svima, znači želimo da se bale riješe zajednički i zato molimo, evo i apeliramo i dobri smo da poduzmu sve, upravo oni koji mogu utjecati na Zagreb, da što prije raspišu izbore, da se to što prije završi, da svi zajedno nakon toga sjednemo, da probamo naći zajednička rješenja za grad, za sve ove probleme koje grad muče. Evo, kratko i jasno.